Dakle, sve radionice su jako korisne i mislim da su jako dobre za sve nas koji smo u ovom programu, jer smo naučili jako puno novih stvari koje su nam primjenjive. Pa ovo su bili stručnjaci koji, koliko sam shvatila, nisu samo iz Europske unije, bila je i gospođa koja je iz Australije ili gospodin, i bili su iz Finske i iz Velike Britanije. Mislim da su njihova iskustva u njihovim reformama obrazovanja jako važna i da je to nama vrlo korisno za sve što nas čeka. Pa coaching je zapravo, nekako smo razgovarali, nekako najviše usmjeravanje. Znači ne davanje rješenja, nego usmjeravanje ljudi da sami riješe probleme s kojima se susreću. I mislim da je to strašno bitno nama uopće kao društvu, jer je to jedna od način komunikacije koji je nama dosta strani, kojeg ne koristimo često, a koji dovodi do rješenja.